40. dan poslije Uskrsa slavi se Kristovo uzašašće u nebo. 3 dana prije toga blagdana u pučkoj tradiciji je bilo uobičajeno održavati procesije uz ophod oko poljskih križeva i blagoslov polja. Evo kako se to odražava u jeziku. Ti dani nazivali su se prosni dani jer se nekoć glagol prositi rabio i u značenju moliti, a rabi se i danas u dijalektima. Pa su to vrlo često u sjeverozapadnoj čakavštini prosni ili prosni dani, ponegdje i u kajkavštini, na primjer u pojedinim podravskim govorima, a rijeđe i u šokačkim govorima. Međutim, kod šokaca su to ipak češće molitveni dani ili moljitveni dani, a karaševski Hrvati u Rumunjskoj zovu ih molitveni dni. Na cijelom jadranskom području rabi se naziv latinskog podrijetla. U Dalmaciji rabi se često romanizam rogaciuni, jer u latinskom je rogatio molitva, a onda odatle je u talijanskom bilo izvedeno rogacione i odatle u nas najčešće jesu rogaciuni, ali ponegdje su i 3 rogacioni jer se odnose na ta 3 dana. U Tkonu na Pašmanu stariji ljudi su za te dane rabili ime procesija upravo zato što su se i procesije održavale na te dane. Budući da su bili u pitanju ophodi oko križeva, često se u kontinentalnih čakavaca nazivaju križevački dani ili križevači. I u dijaspori postoji pravo bogatstvo nazivlja za taj blagdan. U gradišanskih Hrvata su to najčešće križjevski dani, a mogu biti i križjevski dnevi ili križjevski dnjeve ili u hrvatskom grobu u Slovačkoj su to križove dne. U srijedu nastavljamo s pučkim nazivima za sam blagdan Kristova uzašašća na nebo, koji se uvijek obilježava u četvrtak, 40. dan nakon Uskrsa.